Kako smo razumjeli, u izraelskom napadu dronom meta je bilo vozilo koje se nalazilo na dijelu puta između sela Barašet i Anun, gotovo 8 km udaljeno od granice s Izraelom. Libanski ministar zdravstva izjavio je da su dvije osobe ubijene. U medijskim izvještajima navodi se da je riječ o pripadnicima Hezbollaha, iako ta grupa to još nije potvrdila. Osim toga, nastavljeni su artiljerijski napadi na brojna sela i naselja na jugu Libana. Također i Hezbollah nastavlja gađati izraelske pozicije. Iz Hezbollaha su rekli da su koristili navodeće antitenkovske projektile u napadu na jedno izraelsko naselje. Kako smo razumjeli, u napadu je pričinjena znatna materijalna šteta, ali nije bilo žrtava. Također kažu da su izveli raketne udare na položaj izraelske vojske, odnosno uništili određenu opremu za špijunažu. Posljednjih dana, odnosno sedmica, vidjeli smo da je Hezbollah intenzivno gađao radare i izraelske lokacije za špijunažu i nadzor. To su uspijevali koristeći dronove koji odbrambeni protuzračni sistem Željezna kupola nije prepoznavao kao mete. To je veoma zabrinjavajuće za Izrael dok iščekuje odmazdu Hezbollaha zbog ubistva jednog njegovog višeg zapovjednika. Dakle, da ponovim, u izraelskom zračnom napadu dronom ubijene su dvije osobe, dok se svakodnevna razmjena pogranične vatre na jugu Libana nastavlja.